Anjoaseo, Bóg! Danas želim razgovarati hrvatski izgovor pojedinih riječi koje recimo zvuče vrlo slično. Hajde. Prvo ne. Ne na hrvatskom no, ali de na korejskom da. Ako korejski ljudi kažu ne, to znači da. Drugo, šibaj. Na hrvatskom get out of here. Šiba. Na korejskom kao jebi ga, jebote. 이 씨발놈아, 네가 그렇게 싸움을 잘해? 옥상 올라와. 이 씨발놈이 돌았나? 씨발놈이 좆도 아닌 새끼 어디서 깝쳐. Treće, opa. Na hrvatskom ups. Opa na korejskom if you are a girl, woman, and when you call your older brother or older male friend or in a flirting way, like 오빠네 다 알면서 오빠. 오빠 있잖아. 음식물 쓰레기도 물걸레 청소기로 치우면 되겠다 오빠. 그치 오빠? Četvrti ja. Ja na hrvatskom aj. Ja sam Young iz Koreje. Ja na korejskom hej. Heja. Pet. Povrće na korejskom jače. Puno, mnogo na korejskom 많이. Kako da ostanete fit? Najvažnije je jesti puno povrća.